Drage gledateljice, dragi gledatelji, dobrodošli u 8. emisiju EU 28, emisiju o Europskoj uniji i hrvatskom eurointegracijskom procesu. U ponedjeljak, na sastanku Vijeća za opće poslove Europske unije, nismo dobili datum završetka pregovora ni datum ulaska u Europsku uniju. To nije ni bilo za očekivati, bez obzira što su neki naši mediji podgrijavali nadu da bi to moglo biti na sastanku Vijeća za opće poslove. Međutim, to je bila samo radna večera na kojoj su se izmijenile informacije o napretku Hrvatske, poglavito u poglavlju 23. Jeste li za ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Za. Dobro, zašto? Da. Pa vjerovatno ćemo doživjeti nešto bolje. Realnije, objektivnije. Radi dice, ako gledam na moju dicu, da. Onda u tom slučaju da. A što se tiče naše trenutne budućnosti, ulaskom bit će vrlo gadno. U svakom slučaju jesi. Zbog čega? Pa mislim da će nam biti puno bolje. Dobro. Treba srediti ovu zemlju. Da. Zašto? Pa da ne budemo izolirani. Dobar dan, jeste li za ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Pa, jesam, jesam. Zašto? Ha, bit će nam bolje sigurno nego sad. Ja sam vam puno godina, ništa više ne vjerujem, vjerujte mi. Puno sam se toga čula, vidjela, a sve mi se nije ostvarilo. Nisam. Zašto? Pa smatram da ta Europska unija nije baš za nas, ono sam mi nismo za nju. Jesam, ali ne pod bilo kakvim uvjetima. Ne spuštenih gaća na koljenima. Sve se češće spominje monitoring nad Hrvatskom, od završetka pregovora do ulaska Hrvatske u punopravno članstvo Europske unije. Treba jasno reći da se tu ne radi o nadgledanju Hrvatske nakon ulaska u Europsku uniju, kao što je slučaj s Rumunjskom i Bugarskom, koje se nadzire kroz mehanizam za suradnju i verifikaciju. Naime, novi način pregovaranja uveden je da se ne bi ponovili slučajevi poput Rumunjske i Bugarske, koje u Europsku uniju nisu ušle sasvim spremne. Monitoring prije završetka ratifikacije će po prvi put biti primijenjen na Hrvatsku, zbog toga što je Hrvatska prva zemlja koja će završiti pregovore na novi način. Pregovaračka poglavlja koja su privremeno zatvorena sad su pod monitoringom. Monitoring će se, kad završe pristupni pregovori, vršiti nad konačno zatvorenim poglavljima. Dakle, samo će biti nastavljen. Europska komisija bi takozvanim tablicama za monitoring kontrolirala pridržava li se Hrvatska svojih obveza, te o tome informirala države članice Europske unije. To bi utjecalo na brzinu ratifikacijskog procesa, odnosno brzinu ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Da bi Hrvatska postala punopravna članica EU, sve države članice trebaju ratificirati pristupni ugovor koji bi trebao biti potpisan do kraja godine. Prije toga bi, naravno, trebali biti završeni pristupni pregovori. Što mislite o tome da smo pod nadzorom Europske unije od kad završe pregovori pa do ulaska? To se ne slaže. Nikako, nikako. Zašto? Ne trebamo to autora imati na sebe. Ha, nije lipo da nas nazire, ali ako se mora, mora, šta ćemo? Da li se slaže, ne slaže se, normalno, ko voli da te neko nadzire, što činiš i kako radiš, ali ima to i svoje prednosti, možda da se smanji ova sva pusta korupcija i sva čuda koja nam u ovom slučaju stoji na kostima, zbog čega ne možemo naprijed. Pa sad tu malo je srce jače od mozga. Da se razumijemo, mnogi su ušli bez ikakvog nadzora, zašto bi mi trebali imati sad neki posebni nadzor. Tim više što po svemu sudeći itekako se dobro pripremamo. Pa ako je dobra priprema, onda je nadzor po meni nepotreban. Pa to mi je skroz uredno, ali situacija je takva da stvarno treba dobar nadzor. Nadzor nije ništa loše, dapače, dapače. U Dubrovniku se prošlog tjedna održala sjednica zajedničkog parlamentarnog odbora Hrvatska-Europska unija. Hrvatski i europski zastupnici usaglasili su se da se hrvatski pristupni pregovori trebaju završiti do kraja lipnja ili najkasnije do ljetne stanke, znači tijekom srpnja. Na sastanku zajedničkog parlamentarnog odbora razgovarali smo s Marijom Pejčinović-Burić, predsjednicom izaslanstva Hrvatskog sabora u zajedničkom parlamentarnom odboru Hrvatska-Europska unija. Thank you.
gospođo Pejčinović-Burić, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Možete li našim gledateljima ukratko objasniti što je zajednički parlamentarni odbor Hrvatska-Europska unija, čime se bavi, o čemu odlučuje? Zajednički parlamentarni odbor Hrvatska-Europska unija je jedno tijelo koje je formirano prema odredbama sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, a prvi sastanak ovog odbora se održao kada je, nakon što je taj sporazum stupio na snagu 2005. godine, i od tada je to praksa sastajanja parlamentaraca Europskog parlamenta i Hrvatskog sabora dva puta godišnje. Jedan puta se taj sastanak održava u Hrvatskoj, evo vidite ovaj puta je to Dubrovnik, a drugi puta u Brislu ili Strasburu, dakle jednom od sjedišta institucija Europske unije, odnosno Europskog parlamenta. A kakva je atmosfera među našim zastupnicima i među zastupnicima iz Europskog parlamenta? Očekuju li skori ulazak Hrvatske, odnosno prije svega zaključenje pregovora? Pa evo, ovaj saziv Hrvatskog sabora zapravo je sad na kraju i mogu reći da kroz ovo vrijeme što smo mi u tom zajedničkom parlamentarnom odboru, da je vidno zapravo poboljšanje, ja bih rekla, atmosfere entuzijazma i dobre vjere u to da Hrvatska vrlo brzo ulazi u Europsku uniju. Naime, Europski parlament je uvijek bio korak ispred drugih institucija Europske unije, on je uvijek bio taj, ako se pogledate naše deklaracije sa ovih skupova koje šaljemo, isto tako i deklaracije, odnosno rezolucije koje usvaja Europski parlament na razini vanjsko-političkog odbora. Dakle, poruke su uvijek da će Hrvatska ući, da je Hrvatska dobro došla, da će Hrvatska vrlo brzo ući, i mislim da poruka ovog našeg zadnjeg sastanka sada, ja se nadam prije potpisivanja sporazuma o pristupanju, je da zaista Hrvatska može do ljeta, ja se nadamo se u lipnju, završiti pregovore, ali evo, još ostaje za vidjeti kako će tijek sastanka ići. Međutim, po svemu onome što smo do sada čuli od kolega europarlamentaraca, mislim da dvojbe u tome nema. Dakle, moglo bi se reći da je Europski parlament od svih europskih institucija najskloniji Hrvatskoj. A što je s nacionalnim parlamentima? Možemo li očekivati da će relativno brzo ratificirati naš pristupni ugovor kada se potpiše? Pa Europski parlament je po svojoj prirodi, zapravo tomu je, ja bih rekla, i zadaća da bude promotor europskih politika, jedna od politika i politika proširenja. Stoga ne čudi da je zaista on jedan od parlamenata koji najviše zagovara proširenje. Što se tiče nacionalnih parlamenata, mislim da smo tu isto u zadnjih nekoliko mjeseci osobito, ali ja bih rekla i godina, dosta intenzivne kontakte uspostavili na raznim razinama između odbora Hrvatskog sabora i nacionalnih parlamenta, dakle relevantnih parlamenata u državama članicama. I ono što mogu reći da načelno države podupiru članstvo Hrvatske u Europskoj uniji. Ono što se možda kod par zemalja moglo primijetiti da su, kada su u pitanju ispunjavanju kriterija, oni se više oslanjali recimo na neke odluke institucija, recimo u ovom slučaju komisije, nego na procjene koje su dolazile iz drugih izbora. A tako stanje stvari stoji i sada. Naime, u razgovorima bar trećina nacionalnih parlamenata uvijek spominje, mi smo za Hrvatsku u Europskoj uniji, tome nema dvojbe, međutim želimo imati potvrdu nekoga ko se više profesionalno bavi pitanjem pristupanja, a to je u smislu institucija Europska komisija, da ste vi zaista taj posao dobro napravili. Naime, vrlo često nacionalni parlamenti smatraju da oni nemaju tu vrstu ekspertize da bi oni procjenjivali po pojedinačnim poglavljima kakav je taj posao, i zapravo očekuju da taj posao za njih na neki način napravi komisija. Međutim, ne treba zanemariti činjenicu da je proces proširenja uvijek bio i politički proces. Dakle, tu osim ovih tehničkih aspekata ispunjavanja kriterija, uvijek ima svoju riječ i zadnju riječ, ja bih rekla, i politika. I kako se čini sada, čini se zaista da politika je manje više donijela odluku da je Hrvatska tu, da je Hrvatska spremna, i da je sad samo zaista pitanje, ja bih sad već rekla, i dana kada će donijeti se formalno dogovor politički da Hrvatska, kada potpisuje pristupni ugovor, i mi se nadamo isto tako da ćemo dobiti poruku i kada ulazimo u Europsku uniju. Može li se u kontekstu ratifikacije gledati i na monitoring, odnosno je li monitoring koji je spomenuo povjerenik File
u nekoj vezi sa ratifikacijom, odnosno može li ubrzati ili usporiti ratifikacijski proces? Mislim, znači na monitoring prije ulaska u punopravno članstvo. Da. Pa prije svega mislim da je bitno reći da monitoringa kakve su imale Bugarska i Rumunjska neće biti, ne smije biti. Mi smo zbog toga dobili novi način pregovaranja, to je taj način pregovaranja sa mjerilima. Treba reći, evo, sada mi smo do sada što za otvaranje dobili 138 mjerila i kroz ta mjerila se zapravo ocjenjuje spremnost. A mislim da je osnovni razlog zašto se želi kontrolirati je li jedna zemlja spremna ili nije, je li ona pri ulasku već dovoljno ispunila uvjeta. Hrvatskoj se mislim ne može dogoditi da se pristupni ugovor potpiše i završe pregovori, a da ona to nije napravila. Ono što se u zadnje vrijeme spominje, to je da obzirom na razne probleme s kojima je Europska unija suočena, i probleme imigranata i probleme sa dvijema državama članicama koje su ušle s monitoringom, da se na neki način napravi jedan međukorak, ja bih tako rekla, da se prati ispunjavanje ovih mjerila, dakle posebno u osjetljivim poglavljima kao što su poglavlje 23 do kraja ratifikacije, ali mi ne očekujemo da, iako se, dakle pod uvjetom da se takav jedan mehanizam uspostavi, mi apsolutno ne očekujemo i mislimo da to ne bi nimalo smjelo utjecati na proces ratifikacije, naravno sve to pod uvjetom i u dobroj vjeri da ćemo mi s naše strane nastaviti raditi na reformama, jer mislim da je bitno za reći, pristupanje Europskoj uniji nije ispunjavanje kriterija samo zato što to traži Europska unija. Puno tog, zapravo gotovo sve, ja bih se usudila reći, bi mi morali i trebali napraviti i sami, i to je prije svega u interesu Hrvatske da se reforme koje smo pokrenuli u pravosuđu, ali i u drugim segmentima nastave, jer to samo može biti na dobrobit hrvatskih građana, a ujedno je to zapravo i ispunjavanja kriterija za članstvo. Prema tome ne vidim zapravo razloga da se u procesu ratifikacije ikakav problem vezano na eventualni mogući monitoring postavi. Znači, reforme radimo radi sebe, a ne radi Europske unije, ali hrvatskim građanima bi sigurno bilo od koristi i da uđemo u Europsku uniju što ranije. Može li se očekivati da bi hrvatska parlamentarna diplomacija mogla u tom pogledu dati značajniji doprinos? Na koji način vi na to gledate? Može li se, znači, značajnije ubrzati ratifikacijski proces i skratiti ga barem za nekoliko mjeseci? Pa u nekim zemljama već po ustavnom poretku je uspostavljena vrlo složena procedura. Ja bih tu spomenula slučaj Belgije, koji je najkompleksniji sa 7 razina. Dakle, možete u jednom dijelu na to utjecati, ali ipak za zemlje koje imaju tu složenu proceduru to nije lako. Međutim, ja vam mogu reći da na svim našim razinama parlamentarnih susreta, a ima ih zaista cijeli niz u zadnjih godinu dana, pa gotovo da nema parlamenta koji smo posjetili koji nije rekao: kada završite pregovore, mi ćemo nastojati biti među prvima koji će ratificirati. Ja se nadam da će taj, dakle, jedan zamašnjak koji će sigurno krenuti iz jednog broja zemalja onda pomoći da i ta ratifikacija brzo prođe u drugim zemljama koje imaju nešto, ja bih tako rekla, konzervativnije i složenije procedure. U svakom slučaju, godina dana je za očekivati. Mi se nadamo da će taj proces zaista u tom vremenu moći proći, jer za Hrvatsku je sada zaista bitno da uđe, po mogućnosti da uđe 1.1.2013. Tu se ne radi samo o tome da će se onda i reforme provoditi brže, nego ovdje se zaista radi o opipljivim razlozima, a to je pitanje da Hrvatska koristi sredstva iz fondova, dakle iz strukturnih fondova i kohezijskog fonda. To je vrlo konkretan novac koji je 10 puta skoro veći nego na razina koju koristimo sada, i nije nebitno da to koristimo u 2013. i 2014. godini, jer iza tog dolazi nova takozvana perspektiva financijska u kojoj ćemo mi zapravo, ako uđemo 2013. isto odlučivati, suodlučivati, a ako se uključimo nešto kasnije, onda će odluke o tom financiranju biti donesene. Dakle, nije samo pitanje te godine ili dvije koje su već određene koliko novaca ćemo dobiti, nego je to zaista još važnije pitanje kako će stvari izgledati 7 godina nakon toga. Stoga mi ćemo zaista na razini parlamentarne diplomacije napraviti sve da se taj postupak ubrza. Znači, financijsko razdoblje 2014. 2020. A
Ne bi bilo loše, odnosno sigurno bi pomoglo procesu ratifikacije kada bi naši građani sa što većom razlikom izglasali ulazak u Europsku uniju, odnosno kada bi razlika između glasova za i protiv bila što veća. Pa sigurno da je taj segment jako važan, naime treba reći da mi prema našem sadašnjem zakonodavstvu imamo obavezu provesti referendum o pristupanju u roku od mjesec dana od potpisivanja ugovora o pristupanju. Hrvatski je interes da taj zapravo, da referendumu priđemo čim brže, jer nije za očekivati da bilo koja zemlja članica, dakle Europski parlament će donijeti takozvani konsent prije potpisivanja, znači Europski parlament će riješiti tu stvar na taj način, ali mislim da ni jedna država članica neće krenuti sa nacionalnom procedurom ratifikacije prije nego što naravno naši građani kažu što misle o tome, stoga je zaista vrlo važan izlazak, što veći izlazak na referendum i naravno što bolji rezultat u korist članstva, jer to će biti najbolja poruka državama članicama da Hrvatska želi članstvo u Europskoj uniji, da zna što ju čeka u Europskoj uniji i da se želi aktivno uključiti kao sljedeća 28. država članica. Što bi vi dakle kao predsjednica Hrvatskog izaslanstva u zajedničkom parlamentarnom odboru Hrvatska i Europska unija poručili našim gledateljima u vezi ulaska Hrvatske u Europsku uniju? Koja bi bila vaša poruka? Pa moja poruka bi bila da kao kod svakog drugog pitanja uvijek imate raznih dvojbi i pitanja, posebno kad postavljate iz nekog svog habitusa, dakle u području u kojem vi djelujete, živite, uvijek ćete naći nekih problema, da nije Europska unija sigurno dakle rajsko mjesto koje će riješiti sve probleme Hrvatske, ali Europska unija je definitivno u sadašnjim okolnostima jedina takva vrsta udruženja u kojoj se Hrvatska može i treba uključiti. Dakle, Hrvatska kao mala ekonomija nema mogućnosti razvoja ako se ne uključi u globalne tokove. Globalizacija je u nekim segmentima vrlo surova, tako da ako treba, moramo, dakle, jesmo dio globalnih tijekova, ako već to mora tako biti, onda mislim da je najvažnije da budemo u takozvanoj uređenoj globalizaciji, a takve uvjete nudi Europska unija, nego da ostanemo vani, ja bih rekla, na vjetrometini surove i vrlo opake globalizacijske utrke, a to u konkretnom znači zapravo da postoji jedna vrsta zaštite i za radnike i za razne socijalno osjetljive grupe itd. Dakle, to je ta uređena, uljuđena, ja bih rekla, globalizacija, a s druge strane da se uključimo u konkurentnost kako se na današnjem tržištu radi, jer mislim da ne treba sanjati o nekim vremenima u kojima smo bili zatvoreni, u kojima nije bilo tržišne utakmice, nje ima i bit će je sve više, ali glavna poruka je da je Hrvatska, ako pogledate i unatrag recimo 10 godina, danas puno uređenija zemlja nego je bila prije 10, a ako pogledate neke države koje su ušle u članstvo, recimo ja bih spomenula Slovačku koja je u jednoj fazi bila, ja bih rekla, ružno pače proširenja onog na 10 članica koja je skoro ostala izvan tog vala koji su svi optuživali da najlošije koristi fondove i tako dalje, u toj zemlji se sve stubokom promijenilo. Dakle, nju, Bratislavu praktički ne možete prepoznati kao grad, u Slovačka je privukla silu stranih investicija u automobilskoj i drugim industrijama. Dakle, ulazak u ovaj klub ne donosi samo izravne benefite kroz ove fondove. Ja mislim da je za Hrvatsku puno važnije dugoročno da taj ulazak u Europsku uniju investitorima koji žele investirati znači stabilnost i sigurnost, a onda za sve naše građane prosperitet. Ja mislim da ako biramo prosperitet, onda mislim da trebamo izabrati Europsku uniju. Puno vam hvala. Nema na čemu. Na sastanku zajedničkog parlamentarnog odbora Hrvatska i Europska unija razgovarali smo i s Tanjom Fajon, potpredsjednicom izaslanstva Europskog parlamenta u zajedničkom parlamentarnom odboru, te Berndom Poseltom, zastupnikom u Europskom parlamentu i izvjestiteljem u Sjeni za Hrvatsku. Gospođo Fajon, kakva je atmosfera među zastupnicama i zastupnicima Europskog parlamenta? Hoće li po vama Hrvatska skoro završiti pregovore?
Atmosfera tu je naravno odlična, svi smo jako dobre volje, Dubrovnik je jedan divan grad. Pa naravno, ja mislim da svi očekujemo da će Hrvatska što brzo je moguće. Ja se nadam da prije godišnjeg odmora ući zatvarati pregovore. Naravno, to zavisi od Zagreba, još su tu otvorena pitanja, ali u svakom slučaju ja mislim da je više, sve više ljudi i sve više zemalja koji bih rade vidjeli da Hrvatska zatvara pregovore prije godišnjeg odmora i možda da onda i potpiše pristupni ugovor do kraja ove godine. To bi bila odlična vijest, ne samo za Hrvatsku i za nas u Sloveniji, jer to bi značilo naravno i puno više suradnje ekonomske, politične i sad imamo već dobre odnose. Još jedno pitanje, vi ste prije nego što ste postali zastupnica u Europskom parlamentu radili u medijima, bili ste na radioteleviziji Slovenije. Možete li nam reći koji je vaš savjet, koje je vaše mišljenje vezano za informacijsku kampanju kako približiti građanima Europsku uniju, kako je vaše viđenje ili iskustvo iz Slovenije? To su vrlo ozbiljna pitanja, jer uvijek kad govorimo o europskim pitanjama, ljudi nemaju baš puno interesa. U svakom slučaju, mediji igraju veoma ozbiljan ulog. I zbog toga je bitno da mediji nemaju političkog pritiska, da rade slobodno, da rade nezavisno i zbog toga ja mislim da su mediji ovi koji moraju preneći dobre informacije, kredibilne informacije, poštene informacije. I naravno, politici su oni koji moraju dati i takve informacije medijima i onda ljudi imaju pravo da znaju što se dešava. Gospođo Fajon, puno vam hvala. Hvala i tebi, Goran.